Ovdje se kaže, možete li vam objasniti kako je bolje da osoba klanja pred smrt nego da je klanjala tokom svoga života, onda na samrtnoj postelji zbog bolesti i bolova koje ima ostavi namaz, jer ne može klanjati. Ovo je jedna nejasnoća koja se tiče onoga što smo jučer spomenuli. Tako. Mi smo jučer kazali da je čovjeku bolje da počne klanjati pred smrt svoju, ne znam, mjesec dana i da tako preseli, nego da klanja cijeli život i da mjesec dana prije smrti ostavi namaz. Zašto? Zato što čovjeku se mjeri sve po zadnjim dijelima. I zato su učenjaci govorili, plakali i bojali se, kaže, bojim se ružnog završetka. A postoji li na zemlji ružniji završetak od toga da čovjek preseli bez namaza? Je preseli čovjek pijan? Je li to gore od toga da ostaje namaz? Nije. Preseli čovjek pod dugom? Preseli pod kamatom? Preseli čovjek kao... Spominji kakve hoćeš grijehe. Ogovarao, pljačkao, uzimao, ništa nije na stepenu ostaje namaza. Nema gore ružne konačnice od toga da čovjek preseli bez namaza. I da čovjek kaže, klanjao podne, kaže, to je to. Klanio sam, valla, imam 70 godina i naklanio sam se. I neću više, od danas više nijednog namaza klanjati neću. Dosta je. Bog je milosti, Bog će oprostiti, ja više ne klanjam nikako. Klanio sam 70 godina, to je dovoljno. To rekao posle podne. I preseli prije ikindije. Bojac se da je preselio kao čovjek koji je ostavio namaz. Iako nije ni jedan ostavio, ali je šta? Nije tio srce gotovo za mene, namaz je završen. To je belaj, to je problem. Nije isključeno da bude tretiran na sudnjem danu, Allah zna kako će koga obračunavati, da taj čovjek bude na sudnjem danu tretiran kao čovjek koji je ostavio namaz. To je belaj taj problem, taj nijet. Takav, pokvaren. Pa čovjek znači da ostavio sad namaz radi bolesti. Čovjek ima nekakve, ne znam, bolest u kojoj se gubi van svijesti. To je sve različito. Problematično je da čovjek bude u životu klanja i nakon toga kada dolazi vrijeme, kada mu ćemo se sve mjeriti po tim dijelima, kada će biti proživljen na onome na čemu umre, on ostavi šta? Namaz. Pa ovaj što je počeo klanjati prije 8 dana pa umro, hoće on biti proživljen kao klanjač ili kao neklanjač? Pokajao se i biti proživljen kao klanjač. Ovaj što je ostavio namaz 8 dana, nikako više nije klanjao, biva proživljen na onome na čemu je umro. A umro je na namazu ili na mimo namaza. To je belaj, to je problem. Znači, ovdje ne želimo mi kazati ovaj što je klanjao, ostavio on. Ne, može čovjek imati kakvo predanje pred uzvišenim Allahom da nije znao iz svoga džehla, stidio se, ima dosta ljudi i kaže kako će ovakav stati pred Allaha. Ne mogu se očistiti, ne mogu tahareta uzeti. Kako će stati pred gospodara? Pa iz tog stida. Može imati opravdanje zbog svoga džehla i neznanja, ali on nije htio da ostavi namaz. Niti mu je cilj šta da ostavi? Namaz. Nego ima jedna šubha kod njega zbog koje nije znao. Ali mi govorimo ovdje općenito, znači o dvojici ljudi. Jedan klanja cijeli život, a drugi je klanjao pred svoju smrt određeno vrijeme, zato što se sve mjeri po zadnjim dijelima i zadnja dijela su od uzvišenog Allaha, znači najbitnija. Tako da čovjek ne bi smio, znači, pred smrt nikako. Jer nije ovdje samo pitanje količine. Ovaj klanjao, ne znam, klanjao 150 namaza i preselio i uspio, ovaj vamo klanjao hiljade i nije uspio. Bitno je u kom si i baktu klanjao i kako si gospodara sreo. I to je ono, ako se sjećate, su'ul hatime. Ružan završetak. O tome je ulema od selefa, koliko je bilo da su plakali na smrtnoj postelji, kaže šta je, bojiš se smrti? Ma kaže, ne bojim se smrti, nego bojim se, kaže, ružnog završetka. Ne znam kako ću skončati. Jer ne možemo kazati da je čovjek, da mu je ružan završetak. Čovjek umro, ja se izvinjam, u toaletu. Je to ružan završetak? Mora znači. Mora znači. Ne mora znači da je to ružan završetak, nužno. Ali umro bez namaza. Definitivno ružan završetak. To mora znači da je ružan završetak. Tako da je s te strane smo govorili, znači,